Dobra večer, poštovani gledatelji. Evo nas u emisiji 1 na 1, posljednjoj prije izbora e, lokalnih 19. svibnja ove godine. Naša gošća je kandidatkinja koalicije SDP-a, HSLS-a i DSU-a za županicu Zadarske županije, gospođa Renata Sabljar-Dračevac, koju pozdravljam i želim vam dobrodošlicu. Dobro vam večer. Hvala što ste me pozvali i dali priliku da prezentiram svoje programe i naše vizije. Evo, najprije, ja znam da ste već neko duže vrijeme na političkoj sceni, pa vas kao političko ime ljudi dakako prepoznaju, ali možda malo manje znaju o vašem, da tako kažem, privatnom obiteljskom backgroundu. Pa možete li nam za početak reći par riječi o tome? Pa evo, udata sam, majka sam dvoje djece. Rekla bi dva, dva. Imam curu u drugom srednje i sina u drugom osnovne. Malo smo već u razliku napravili među djecom. Roditelji mi žive na otoku Pagu. Mi smo ovdje i... Imamo Imovinska kartica. Imamo vlastiti stan od 90 metara kvadratni. Malo je opterećen ovaj kreditićem. Znači to je to. Vaša djeca, budući da su već u toj životnoj dobi, jesu li sretni ili su nesretni vašim političkim angažmanom? Pa recimo kod ove moje adolescentice imam različite doživljaje. Ponekad je zadovoljna, ponekad joj se sviđa da nešto stave na Facebook, a ponekad se jako ljuti to šta to nama treba, zašto si ti tu, zašto se eksponiraš, zašto na mene skrećeš pažnju, ona to zna da. lijepo verbalizirati. Da. Vaš profesionalni profil obrazovni, vi ste psihijatrica Tako koliko re. znam. Tako ja sam psihijatrica uh, i grupni analiz, bavim se grupnom analizom, šefica sam dnevne bolnice psihijatrijske uh, bolnice Ugljan. Radim psihoterapijski sa pacijentima. Najviše grupno, ali naravno ponekad je potrebno i individualno. Da li evo, prije nego krenemo na, na bit našeg susreta današnjeg, na ono što vi zapravo nudite u svom programu i kakva je opće vaša vizija Zadarske za županije, sa psihijatrijskog aspekta može li se govoriti i o zdravom i o bolesnom društvu, a ne samo pojedincu? I ako može... Evo gdje mi po nekakvoj općoj diagnozi stojimo Neće biti opća, bit će moja. Mm -hmm. <laughs> uvijek, je, uvijek je od liječnika koji ju je postavio. Da. Evo, kakva onda... je dijagnoza hrvatskog društva danas? Hrvatsko društvo danas je u jednoj izrazito teškoj situaciji. Ljudi su bezvoljni, prevladava beznađe. Čini im se da se nikada nećemo izvući iz krize. Depresivne simptomato... Sada ne uđem u stručnu terminologiju. Znači, depresija ima sve više. Anksioznih poremeća, dakle, ovih takozvanih neuroze su se prije zvali, ima strašno puno. Ljudi to je su... pribječite u svojoj praksi. Čak, jel? je. U praksi se to vidi. To je tolika količina mm. ljudi koji dolazi. I najviše se radi o grupaciji ljudi koji su zakinuti sa nekog socijalnog aspekta, nema posla. I to stvara apatiju. I kad vi nemate mogućnosti za pobrinut se za svoju obitelj, i kod muškaraca i kod žene jednako izaziva dobro, ako ništa drugo, političarima je to uh, jedan crveni signal. Rekao bih da sve svoje uh, napore i sva svoja obećanja i vizije ulože prije svega u taj set socijalni i ekonomski aspekt, u aspekt uh, zapošljavanja. Dakle, ono što život čini realnim i mogućim. Tako da pretpostavljam da ćete nam imati u tog tijeku emisije i neke konkretne odgovore i iz tog dijela programa. Ali ću vas za početak pitati nešto da nam više malo pojasnite. E, e, naglasa koji stavljate na svoj program u smislu vizije općenito, a to su dva, eko, ekologija i ekonomija. Evo, možete li nam kazati s aspekta ekologije? E, vrlo kratko, e, na što mislite kad kažete da će se vaš program za Zadarsku županiju temeljiti dakle, na ekologiji? Osim, naravno, da svi volimo i želimo čistu prirodu, to će svi reći. Ali u čemu je specifičnost vašeg tog programa koji potencira ekologiju? Znači, čista priroda ne znači ništa ne raditi u njoj mi možemo održati prirodu čistom i zdravom a proizvoditi na poljima strašno je proći kroz naše ravne kotare a oni bi trebali imati ne znam od različitih povrtnih kultura do različitih voćarskih kultura a sve je prazno i zapušteno odnosno gdje koje polje vidite da je da je nešto posađeno. Je li to, to po vama rezultat loše dosadašnje politike ili činjenice da su ljudi prestali biti svjesni činjenice da na svojoj zdravoj i čistoj zemlji u Ravnim kotarima, konkretno na našem podneblju stvarno mogu i živjeti od te zemlje i od tog poljoprivrednog rada. Evo samo digresija, prije našeg susreta večeras gledao sam na televiziju jednu emisiju gdje se jedna gospođa koja ima samo jedan hektar svoje zemlje hvalila izvrsnim uspjesima u, u uzgoju i prodaji ovog češnjaka, onog malog češnjaka tako, kojeg je nekada domaćeg, domaćeg tako je kojeg Upusno sada po, po, tako je, kojeg sad iz Kine zapravo uvozimo i gdje god idete u Bilu, Konzum, ne znam, svugdje je kineski. Okay. Tako da, a ljudi zapravo ne mogu doći do onog češnjaka koji je nekada visio u svim selskim kućama kojega je bilo na pretek. Evo sad je to nešto što mi naprosto želimo svoj češnjak. U čemu je dakle, da vratim se na pitanje, zašto je došlo do toga zapravo po vašem mišljenju i može li se to vratiti na onaj pravi zdravi početak? Naravno da se može vratiti, ali moramo osvijestiti i ljude. Ne može se uh, steći kapital u dvije minute. Mora se dugoročno raditi, mora se imati viziju, mora se imati jasan program. Evo ja ću se baviti uzgojem češnjaka pa ću kad budem skupljao taj češnjak Soranica u svoju kuću, pozvati i turiste koji će mi pomoći skupiti češnjaka. Ja ću im naplatiti i doručak i ručak večeru i noćenje. To bi bio nekakav plan B za... Ovaj, znači, neću samo češnjak saditi, nego ću se baviti i seoskim turizmom. primjer, Naravno, ima raznih kombinacija koje se mogu napraviti A i B plana rada jednog i drugog. Ja se toplo nadam da vidjelo se već na tržištu da postoji baš za češnjakom velika potreba, mm -hmm. zato što je taj češnjak iz Kine bezukusan. I recimo kada mi dođu prijatelji iz Slovenije, svakako sa sobom ponesu tri, četiri ta koluta mm -hmm. češnjaka kako bi napravili krasne kobasice. Mm -hmm. Kobasice su im vrhunske, mm -hmm. ali je naš češnjak unutra, ne kineski. Znači ipak naš. naš. Znači svjesni su kvalitete. Svjesni. Samo je naš ne problem što ga Ne pitaju cijenu. Uh -huh. Samo kupe, kažu, tolika je razlika u kobasici u koju sam stavila. A uh -huh. proizvode kobasice ne iz potrebe, uh -huh. nego iz zadovoljstva žele jesti svoj proizvod uh -huh. da znaju što su stavili u njega. Tolika je razlika da ja ovaj, ono, svaki... Evo, može li Županija kao jedinica lokalne područne samouprave, e, u tom smislu konkretno pomoći seljacima na našem području. Dakle, ljudima da... koji imaju hektar, dva hektara zemlje. Dakle, ne mislim na ove ogromne proizvođače koji su već u tim sustavima ogromnim, e, oni vjerojatno su već se snašli. Ali... Ma nisu se ni oni snašli i oni imaju ogromnih problema. Hmm. Ne da možemo, nego smo mi dužni osigurati uvjete da ti ljudi počne svatko od njih imati ideju. Dakle, oni mogu doći u Županiju, u ured i reći imam to i to na takvom i takvom mjestu. Koja kultura bi tu najbolje uspjevala i šta vi mislite o moje zemlji? Zašto Županija ne bi odgovorila na to pitanje i pomogla čovjeku da strukturira svoju uh, ideju? I znači, stručni odjel Županije morao bi imati odgovore na takva pitanja Tako konkretna je. svojih uh, konkretna mještana. svojih građana mi e, županija služi građanima ona nije puko prebacivanje sredstava iz jedan e, država spusti nama onda mi to prebacimo na na bolnice na ovo na ono to nije smisao županije ona je u službi građana trebala bi biti e, da umreži kompletno jedinice lokalne samouprave da, od tih proizvoda, od tog češnjaka napravimo brend. To je naš češnjak i standardizirano i prodajemo ga na, mislim, na veliko. Prodajemo ga na tržištu sa dovoljnim količinama. Bitne su i količine, da. naravno. Kad već govorite o odnosu županije kao ustanove spram građana, ističete i u svom programu da ćete poraditi na transparentnosti rada županije to pretpostavlja da niste zadovoljni sadašnjom transparentnošću i što će ta transparentnost podrazumijevati? Što će biti novo ukoliko vi postanete županica u pogledu odnosa županije prema građanima, seljacima dakle, i ljudima koji žive u gradu? Dakle, ja kao županijska vječnica nisam mogla dobiti odgovore na pitanje. A zamislite kako je građanima. Da, nikak. Znači to... li to, evo, konkretno jedno malo potpitanje, znači li to da će građanin imati pravo znati čak i koliko je potrošeno, recimo, na neki domjenak? Svaka. Ne volimo domjenke jer nemamo novaca, pa onda smo jako ljuti kao javnost na bilo koji domjenak, ali je činjenica da život nekad traži da se nekakav domjenak za strane partnera, ulagača, investitora, dakle to je dio realnog života. Ali imali građanin pravo, znati evo, za tu i tu večeru taj domjenak potrošeno je, na primjer, ne znam, 14 tisuća kuna. Naravno, on to mora znati i sve mora biti jasno objavljeno na stranicama. Ko što sada imamo, sve je jasno objavljeno na stranicama ove predizborne kampanju kako trošimo sredstva, koliko smo plakata uzeli, koliko nas je koštalo štampanje, tako se isto na isti način na web stranicama županije mogu pojavljivati svi troškovi, uključujući i troškove službenika, odnosno plaće. Svi mi koji radimo u javnim službama. Ovo je, dakle, županija spada pod, pod lokalnu samoupravu. Moralo bi se znati koliko tko dobiva na, za svoju osnovicu, koliko dobiva nekakvih dodatnih troškova, ne da ispadne kao ono u 24 sata. Ne znam, mene recimo onako konsternirao taj članak u 24 sata gdje su zbrajali sve, ne znam, putne troškove, pa... E, saborskih zastupnika. Mm -hmm. Pa je ispalo da je to priličan trošak, da to baš nije tako ovaj, e, mali izdatak kad se sve pozbraje. Kad smo već kod zaposlenika i njihovih plaća, za koje kažete da isto moraju biti dostupne dakle, javnosti, e, ako postanete županice, što zaposlenici Zadarske županije mogu i trebaju očekivati? A to vas pitam zato što se ove 23 godine ta županijska struktura formirala i kadrovski i u svakom pogledu pod palicom jedne te iste praktičke političke stranke da li se imaju čega bojati opravdano ili neopravdano ne ulazim sad u to i što ćete zatražiti od svojih najbližih suradnika ukoliko postanete županica odnosno od ljudi koji su tamo će biti zatečeni ne mislim samo na ovo pročelnike direktore tako tvrtki i tako, tako, je, tako da. dalje nego na, na kompletan kadrovski e, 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 ovaj sustav e, županije hoću jasno što rade koliko rade i u kojem smjeru su njihovi projekti usmjereni odnosno da se zna plan koji će pokazivati da ima u njemu inovacija da se ne držimo stalno konstantnoga prebacio sam papire tamo vratio sam ih tamo ne zanima me unutarnje dopisivanje zanima me konkretan rad sa ljudima i da budemo u službi građana to je svrha lokalne samouprave biti na usluzi građaninu. Ideološki, stranački identiteti, zaposlenika, Nebitno. pročelnika. Samo ako vrijedno rade, ako su zainteresirani za to da preuzmu uh, tu odgovornu i obavezu odnosa, nije lako mm. komunicirati s ljudima vrlo često. Um, ne znam, ja imam mali tim pa smo izdvojeni, izdvojeni smo iz bolnice pa ipak u taj naš prostor uđu svakakvi pa, mislim, pacijenti, ljudi koji imaju problema pa su i nervorni se. Nikada se nije desio nijedan incident. Svaka moja sestra će ga lijepo sačekati, ljubazno primiti i reći će u ovom trenutku doktorica ne može, ali vratite se tada i tada pa će vas moći primiti. Na isti način se moraju ponašati županijski djelatnici. Nema tu nikakve razlike. Moraju biti na usluzi građanima. Da li e, ćete uspostaviti način rada u kojem ćete zapravo na neki način izistirati na mjerljivosti, mjerljivosti. učinaka e, zaposlenika i može li se to u birokratskom aparatu postići? E, pazite, jedan od visoko pozicioniranih e, dužnostnika je bio u Ministarstvu obrane. E, dakle, kad je pokušao natjerati svoje zaposlenike da mu, e, da mu daju redovno izvještaje, mm. da on prati, da je on u svemu tome, oni su mu počeli slati tone papira. I on vam je, jadan bi se našao sa zatrpanim stolom mm -hmm. i ostao bi do 11-12 sati na večer pokušavajući to razriješiti. Mm -hmm. I onda je rekao, pa sam se dosjetio. Svaki od njih je stajao sa svojim papirom i čekao da ga primim. Mm -hmm. I u tom momentu sam rješavao slučaj jedno po jedno. Mm -hmm. Više me nisu zatrpavali glupostima jer su i oni ostajali do 11. Mm -hmm, Dobivao da. sam samo konkretna i ozbiljna rješenja koja su mi trebali da bi u ministarstvu mogao funkcionirati. E, sadašnji pročeljnici, direktori županijskih tvrtki, što, što od njih očekujete ukoliko postanete županica? Da se uhvate posla. Mm -hmm. I njema, ne vidim nikakvog Hoć, Hoće li, li prvi potez biti stavljanje mandata na raspolaganje? da i mjerenje. Napravit ćemo jedan ozbiljan presjek što se je napravilo u zadnjih godinu dana, plan u iduća tri mjeseca i u tom planu očekujem upravo ove inovacije. I onda ćemo mjeriti koliko su se angažirali i moraju biti dostupni građanima svi moramo biti dostupni građanima. Ne samo pročelnici, nego župan, dožupan svi moraju biti dostupni građanima. Evo imate li na umu kada govorite o dostupnosti građanima, o servisiranju građana, o, o, na koncu, konca i podizanju kvalitete, dakle usluga svakog zaposlenika županije u odnosu na građanina, imate li neke od ideja recimo kako unaprijediti odnos županijskih vlasti s građanima u smislu da, da ocjenjujete što građani misle o nekom problemu, kako bi ga riješili. Postoji li danas recimo neka varijanta da se to nekako i ubrza i da dobijete bolji uvid, a ne da uvijek jedna te ista politička reprezentacija govori u ime građana pune četiri godine mandata. S obzirom da četiri godine je ipak relativno dug pre razdoblje. Pre period. Je može, li se, može li se, ne znam, to napraviti na neki način da vi recimo može. ako se govori o nekim važnim velikim mm -hmm. projektima od interesa svih mješta na ove županije pa da se ja znam da su ovi referendumi skupi, yes. ali skupi su ne možemo za sve referendum organizirati da. u smislu da dolaze ljudi na listiće. Ali postoji li nekakav način postoji da se. Postoji ideja. Postoji mm -hmm. ideja. Dakle, sad svi koristimo mobilne uređaje. E, Napraviti ćemo SMS referendum. Mm -hmm. Ta SMS referendum je izuzetno jeftin jer se ne mora organizirati ni biračke popise, ni kutije. On vas ne obavezuje. To je Minhen primijenio u jednom slučaju. Uh -huh. Čitala sam malo o tome. Jako mi se svidjelo. To mi je jedna krasna inovacija. To biste vi primijenili? Svakako. Svakako, pogotovo za nekakve ključne odluke. Zašto bi ih donijela ovo što kažete, jedna politička elita kad to mogu građani reći, oni koji su zainteresirani poslaće da ili ne, jer odgovor je na referendum uvijek da ili ne mm. i nas to ne obavezuje osim moralno i etički što nas obavezuje mišljenje građana. Mm. Građani koji nisu zainteresirani neće poslati SMS, ali ovi koji se negdje nalaze u tome i smatraju to bitnim će poslati. Mm. SMS poruka nije tako skupa da se pošalje na županijsku adresu mm. i da mi točno znamo u kratkom vremenu, šta naši građani misle o nekoj našoj ideji koju mislimo provesti u djelu. Svi da bi rezultati takve SMS refer referenduma bili javni, je li tako? Javni, Malo naravno, što točno. Glasalo da... je toliko i toliko ljudi. Ako se može za Eurosong u jednoj večeri izglasati, zašto se ne bi mogao za jedan ozbiljni projekt o kojem ovisi, ne znam, tisuće ljudi? Evo, možda je Dubrovnik na projektu Srđa mogo primijeniti taj SMS referendum, pa bilo jeftinije, a i znali bi unaprijed, vjerojatno bi rezultat bio ovaj koji se i pokazao i na klasičnom referendumu. Tako je. Dobro, evo, ako budete županica, znači imat ćemo prilike SMS-om se očitovati to, o važnim to. velikim pitanjima. Dobro, eto, pamtimo obećanje, pa ćemo vidjeti. Jedna od... To je jeftino. Da. Garantiram da će biti ispunjeno. Dobro. Jedna od, rekao bih, važnih poruka iz vašeg programa je ono što sve ljude dakle, zanima. Gotovo je 400 tisuća nezaposlenih u Hrvatskoj. Ne znam koliko u Zadručju, mislim oko 20 i nešto tisuća, ako se ne varam, po zadnjim informacijama, stop nezaposlenosti. Evo, da ne budemo demagozi, konkretno i realno. Što stvarno Županija može napraviti u smanjenju nezaposlenosti, odnosno podizanju razine zaposlenosti u Zadarskoj Županiji. Znači, mi ne možemo očekivati megalomanske projekte. Kogod priča o megalomanskim projektima i tisućama i tisućama zaposlenik, to se jednostavno ne može realizirati u kratkom roku. Praktički vam je to samo građevinska industrija koja onda povuče jednu količinu, ali nakon toga nam se desi devastacija kao što nam se desila u proteklom periodu od zadnje dvije, tri godine i išli smo strašno ekonomski dolje. Ono što možemo odmah napraviti je potaknuti malo i srednje poduzetništvo ljude koji imaju ideje dati im okvire, jasne okvire. Županijska lokalna samouprava njezina ne da zapošljava ljude, nego da daje regulative koje olakšavaju zapošljavanje. Poduzetničke zone se nisu pokazale dobre. One su se pokazale. Prazne su, država je utukla ogromni novac u njih i sad imamo firme koje ne posluju dobro. Ali, um, ako županija potakne udruživanje kroz um, zadrugarstvo, recimo, zadrugarstvo je jedna, um, jedan stari oblik udruživanja koji je u Dalmaciji uvijek vrijedio i gotovo u svakom našem malom mjestu mi imamo zadružne domove ako se imali smo zadružne mm -hmm. domove ako se sjećate. Mm -hmm. I ti svi zadružni domovi su nestali praktički. Krenulo je u nekom drugom smjeru. Onda je zadrugarstvo dobilo jedan ružni epitet kada se dakle, oduzimala li, zemlja. da, da recidiv socijalizma i tako dalje. Ali to je, bilo, to je bilo jedno razdoblje kada su oni morali ući sa svojom zemljom. Ne, to ne znači zadrugarstvo. Ja mogu imati zemlju i, i ući to zadrugarstvo sa zemljom, a neko drugi će ući to zadrugarstvo sa radom. I ovaj i tako na taj način pokrenuti gospodarstvo. U prvom redu primarnu proizvodnju. I moramo mi praktički možemo sa povrtnim i voćarskim kulturama ne hraniti Hrvatsku nego mislim jedan ozbiljan dio Europe možemo pokriti. I to vrhunske proizvode. Moramo omogućiti našim proizvođačima da taj proizvod kada se proizvede na našoj plantaži, na našoj oranici, da se može uskladištiti, da se može napraviti selekcija, pa se prodaje samo prva klasa, a drugu i treću pretvaramo, ne znam, bresaka, na primjer, to imaju velike probleme proizvođači bresaka jer nema hladnjača koje ne funkcioniraju, pa je to ono pitanje Venkovačke veletržnice i tako. A neko od njih poznajem, između ostalog, žale se i na probleme navodnjavanja. Ja mislim da ljudi koji se bave poljoprivredom, nadam se i vjerujem da će ih biti sve više s obzirom da će se u ovoj krizi mnogi osvijestiti da ne mogu živjeti od zraka nego da se moraju vratiti nekim temeljnim djelatnostima. Vjerojatno će slušajući vas reći iz vaših usta u Bože uši. Međutim, možete li biti malo konkretniji što Županija stvarno može napraviti da se to o čemu govorite, ta vrhunska ekološka dakle, proizvodnja, hrane na našem prostoru uistinu može tako i tretirati odnosno tako funkcionirati o. Dakle županija kao što sam rekla hmm. daje regulative i svim, svima će biti na raspolaganju da im pomogne napisati projekte, da apliciraju na nekakve fondove i da dobiju nekakav početni kapital. Isto tako tu je i Habor, ima puno načina. Ovo što je županija sada napravila nije bilo um, dobro jer su najviše dobivale banke od toga hmm. i zato su nam se na taj kredit javila tri poduzetnika. Mm -hmm. Brojkom i slovom, to znam da. kao županijska vječnica. Evo kad su već u fondovi u pitanju, e... Generalna politika Europske unije je jako usmjerena, velikim dijelom je usmjerena upravo na poljoprivredu, kao izvor tako. hrane, zdrave hrane i tako dalje. Stvarno, EU je u tom smislu stvarno istinski zainteresija. Tu nas i vide, dakle, i mi moramo biti svjesni da su turizam, poljoprivreda, dakle, zdrava hrana, neke naše realne komparativne prednosti. Jeste li kao županijska vječnica zadovoljni sa iskorištavanjem EU fondova i do sada? Mi smo i do sada izvan EU-a imali određene mogućnosti pristupa nekim predpristupnim fondovima, pa onda oporba kaže kako smo užasno malo to iskoristili da smo negdje na nekih 3 do pet posto iskoristivosti naravno oni koji to provode kažu da je to puno više ali evo na primjeru recimo zadra i zadarske županije jeste li vi zadovoljni ne. koliko smo to iskoristili ne ne apliciralo se je ali se nije dobilo ne, šta vam vrijedi aplikacija ne. ako nije dobro napisana i ako nije jasno razrađeno što želiš raditi i ako ne pratiš trend Trend je... Evo, u Europska ovom... birokracija ima jedan zanimljiv e, naziv za to koji je čak teško izgovoriti. Kaže, Hrvatska ima slabu apsorpcijsku sposobnost. Znači, mi ne možemo to apsorbirati. Evo okay. malo reći zašto mi to ne možemo apsorbirati. U čemu je naš problem? Znači, mi nemamo dobre projekte, odnosno nemamo uvjerljive ili ne znam... U čemu je naš problem zapravo? Prema vašim saznanjima Pa iskustima. evo, mi smo imali zad, uh, Zadra jedan, odnosno Zadra, pa sad imamo Zadra dva. Mm -hmm. Dakle, otvorili smo pa smo zatvorili firmu u sklopu Županije. Njihova namjena je bila upravo to, pa su mm -hmm. sad otvorili jednu poljoprivrednu agenciju. Ali stvar je koga ćete vi staviti da radi u, na to radno mjesto i koliko će on to ozbiljno. Dakle, i njih se može normirati i platiti po učinku. Mm -hmm. Znate, ako ja apliciram na, na nekakav uh, jedan projekt, pa ne prođe, pa drugi ne prođe, halo oprosti mm -hmm. Malo ti još treba dodatnih da. naobrazbe. Još da, malo da, da. škole. Još malo. Znači, niste zato da netko bude predestiniran na neko radno mjesto ne. samim tim što ga je dobio, ukoliko nema rezultata. Mora se da. pokazati rezultat. On je tu u službi građanina. Svi, smo, mislim, svi mi to želimo. Samo želimo svoja uh, ustavom zagarantirana prava ništa mi drugo ne želimo. puno imamo zagarantiranih prava da. u Ustavu. E, da ne zaboravim samo, nastavit ćemo naravno o programu, e, jer me jedna majka zamolila da vas nešto upitam. Čak ne kao kandidatkinju za županicu, nego prije svega kao lješnicu. Jedno pitanje. E, vezano i za svoje dijete i za neku djecu njezinih poznanika koji imaju ozbiljnih problema, a nisu, nažalost, u stanju animirati ni civilne udruge, ni javnost. Mi znamo da su neke izvrsne humanitarne akcije bile pokrenute u Zadru. Zadranju su se pokazali vrlo izdašnjima u pomoći nekoj djeci koja je trebala ta pomoć pa se i to je stvarno hvale vrijedno. Međutim, isto tako ima i još bolesni djece koja naprosto ne mogu sebi, odnosno njihovi roditelji nemaju te kapacitete, znanje i vještine da animiraju javnost, da se prikupljaju sredstva i tako dalje pa su osuđeni naprosto na, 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 one zdravstvene usluge koje su nedostatne kod nas. Može li se to, evo vi i liječnica, bit ćete možda sutra i županica ako uspijete na izborima može li se na tom planu nešto napraviti da sva djeca odnosno svi roditelji na neki način uh -huh. sustava dobiju mogućnost da djecu sa teškim oboljenjima e, koja moraju se liječiti u inozemstvu da računaju na pomoć zajednice da li se tu nešto može napraviti e, pa ja smisku. evo sad ću to prvi put javno reći ja to nisam nigdje ni napisala ni ovaj, uh -huh. javno izgovorila dakle sad prvi puta, ja planiram napraviti jedan krizni fond za interventne hitne situacije. To znači kada se dogodi, kao što smo recimo imali nedavno u Zadru dvije, dva slučaja, gdje su roditelji pokrenuli cijelu jednu lavinu događanja, ali su se djeca i eksponirala. I to je za bolesno djete dodatno. Nije, mislim, Cilj je dobar, ali nije dobro pitanje kakav će to efekt napraviti psihološki u razvoju djeteta kasnije. Mm -hmm. To ćemo vidjeti. Ali dobro, jedan slučaj je završio odlično, jedan nažalost nije završio odlično. Um, ali mi moramo imati jedan fond gdje će se moći obratiti svi oni koji se nađu u toj situaciji da trebaju ta eksperimentalna liječenja koje se moraju mm -hmm. platiti mada eksperimentalno liječenje se ne bi smjelo plaćati farmaceutske kuće bi to trebale nama platiti što pristajemo na eksperimentalno liječenje mm -hmm. dobro mogu nam naplatiti smještaj boravak liječničku uslugu ali sam lijek nikako ne bi smjela naplatiti mm -hmm. I taj krizni fond pretpostavljam da bi se tako morao je. puniti iz nekih izvora. Evo kako mislite ga osnovati i kako ga mislite održavati. Dakle, ovako, taj... I kome bi bio prije svega namijenjen? Da li djeci prije svega ili svima koji imaju posebna teška oboljenja? Bio bi u prvom redu sam mislila staviti <kuh> za djecu. To se uvijek radi o većim iznosima. Za županiju to nisu tako veliki iznosi ali ovaj, u prvom redu kažem idemo zaštititi tu populaciju djece, a onda ćemo vidjeti kako se bude punio. To u svakom slučaju ovisi i o prihodima Županije. Županijski prihodi ne mogu biti samo transfer državnih sredstava. Županija mora naplatiti sve svoje koncesije. Ja sam se tu strašno ljutila na količinu nenaplaćenih koncesija koje su otišle u zastaru. To su... Stvari koje se pitate da li je moguće da je nekome u interesu da nam toliki novac propadne. Ako se brinemo o onome što trebamo zaraditi u prihoditi, onda ćemo to sasvim sigurno moći odvojiti i za ovu, i za ovu populaciju. Je li to u vezi... Sad se to, evo, iznijeli prvi put i hvala je vrijedna inicijativa. Samo se nadam da je ostvariva i da je realna i da ćete, ako budete u prilici, u tome uspjeti. Jer bi to stvarno bilo jedno jako dobro rješenje za one obitelji koje u istinu imaju ozbiljnih problema u svojoj obitelji, pogotovo sa mladima, s djecom, a evo nemaju mogućnosti i znanja da, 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 da kažem medijski ili na neki pažnju. način da. tako je da medijski ojačaju taj slučaj i tako dalje jer bi bilo čak i nemoguće zapravo za svaki takav pojedinačni slučaj to su iako naravno svaka pohvala svim ovim dosadašnjim aktivnostima mm -hmm. koje su u tom smislu organizirane jer su bile stvarno ujedinile su ljude i pokazale su tu dobru stranu našeg zajedništva da. Da. ali htio sam vas pitati vaše ime je vezano i za još jednu udrugu odnosno inicijativu koja se zove ako se dobro sjećam druga prilika mislim Zatak. da je čak to mi je dao određenu podršku i tako. Pa o čemu se tu zapravo radi? To nije vezano za ovo što smo sad razgovarali. Ne, nije. Znači, druga prilika, ja, ja bih bila kao neki koordinator za Zadarsku županiju. To se radi o jednoj zadrugi koja je registrirana na prilično širok spektar aktivnosti i djelovanja. Nju je pokrenula znači zagrebačka organizacija SDP-a, njihov za zdravstvo i socijalnu skrb njihov savjet za to. Uh -huh. I e, namjenjena je u prvom redu zapošljavanju ugroženih kategorija građana. E sad, tko su sve ugrožene kategorije građana? Na koga Ugrožen... se misli? Znači, u prvom redu to su invalidi. Invalida mi u ovom momentu na Zavodu za zapošljavanje imamo 111. Zatim, druga kategorija su žene. One su uvijek u lošoj poziciji na burzi rada. Muškarci iznad određene životne dobi. Zatim, to su određene etičke skupine koje su diskriminirane u društvu. Tako da je prilično širok spektar ali mi nismo dužni zaposliti samo te djelatnike, nego možemo dakle, napraviti jedan ozbiljan projekt. Znači, zadruga je neprofitna i sva, sam novac koji se zaradi će ići u otvaranje novih radnih mjesta. Naš zadarski dio bi bio pokrenuti ovo zadrugarstvo i poljoprivrednu inicijativu, a svakako ovo navodnjavanje, ono što ste prije spomenuli, jako važno. Započeo projekt navodnjavanja, ali to ide jako sporo i pre skupo je građan priključke plaćati. To treba svesti na razumnu cijenu da svaki vrt može se zaljevati. Dakle, na jednu pristojnu cijenu. A mi ovdje imamo, osim e, obilje sunca, plodne zemlje, imamo i vodu. Zaista... E, kad se spomenu invalide kao, koji su uključeni u taj projekt druga prilika, e, mislim da kod njih postoji jedan određeni problem da oni ako se zaposle gube zapravo pravo na obiteljsku mirovinu jer ja mislim da se tako službeno zove a s druge strane opet možda iako su invalidi bi bilo zapravo, evo jeste i psihijatrica, pa ćete to možda znati bolje e, obrazložiti, bi možda imali mog, radne mogućnosti i možda bi za njihov psihofizički uopći život i zdravlje bilo bolje da rade. Evo kako sad pomiriti nekako tu, jako je to naravno stvar zagonske regulative, ali kako pomiriti zapravo tu dihotomiju između, Tako, između, između zapone, potrebe da se radi i potrebe... da se bude aktivni član društva, ako ste invalidi, između toga da zapravo onda u tom slučaju gubite neka prava koja ipak i obitelj takvog invalidnog da želi zadržati tako da. da, mislim da zbog toga i je u ovom momentu sto invalida samo prijavljeno na burzi rada, baš upravo zbog toga ako su i dana na burzi rada ili ako su radili u sezoni ili nešto gube pravo na obiteljsku mirovinu i kod naših psihijatrijskih pacijenata. To strašno puno znači ta radna aktivnost. Vi kad pridonosite društvu, vi se osjećate zadovoljniji, vi se osjećate dio društva, stalno ste kontaktu. I braniteljska priča je ista takva. Njima nije trebalo dati mirovine, nego ih potaknuti i radno aktivirati. Pa svi ovi koji su recimo i krenuli sa zadrugama su jako sretni, i zadovoljni sada jer gledaju plodove svoga rada da. E, u vašem programu e, sam pročitao da između ostaloga imate i stavku zadarska županija prestižna turistička destinacija e, ali tamo mi je jedna stvar naravno ovaj, se činila vrlo važnom i strateški pa i srednjoročno s time će se sigurno svi složiti, ali vi ćete nam kazati kako vi mislite to riješiti, da Zadar postane turistička destinacija koja će cijelu godinu privlačiti turiste. Mislim da smo za ovih dva, dva, tri mjeseca ljeti možemo biti zadovoljni prepuni. i prepuni i to je stvarno evo nakon ovih ratnih i poratnih godina konačno došlo na, cijelo na svoje mjesto, ali mislim da Zadar ima stvarno e, elemente i karakteristike jedne turističke destinacije koja bi trebala biti e, zapravo privlačna turistima kao što brojni talijanski gradovi koji su tog tipa, otprilike kao Zadar, cijelu godinu, privlače turiste. Evo što može županija ili što vi želite i možete napraviti u tom smjeru da to naravno ne za 10, 15, 20 godina ne, po inerciji roču, nego da, da, da u što kraćem roku da se Zadar dakle transformira u jednu turističku destinaciju privlačnu kroz cijelu godinu. Mislim da prvo turistička zajednica županije mora se umrežiti sa svim turističkim zajednicama naših jedinica lokalne samouprave. Zatim, da moramo a, povezati apartmane i sve ono što imamo u ovom momentu, kategorizirati i ponuditi zajednički na tržište. Mi imamo taj luksus da imamo ove jeftine avionske letove koje možemo onda ponuditi smještaj. Pa možemo ići na jeftinije varijante za početak dok ne budemo imali nekakvih luksuznih prestižnih hotela u koje će nam dolaziti elitna elitna klijentela. Nemojte zaboraviti da ljudi nemaju vremena i da rado dođu u neki grad na dva, tri dana. A vi im tada ste dužni osmisliti kvalitetan program gdje ćete ih provesti kroz najinteresantnija područja da vide ono sve što je bitno vidjeti. A u našoj županiji, dakle, mi možemo ponuditi od arheološkog turizma, pa sakralni turizam, pa tu su različiti nacionalni parkovi prirodne ljepote koje imamo. Isto tako i kulturna scena će postati sasvim sigurno bogatija i interesantnija ako bude imala klijentelu koja će dolaziti gledati. Dakle, treba se osmisliti kratke programe za ljude koji nemaju vremena, a rado bi došli na tu destinaciju za početak umrežiti apartmane, kategorizirati ih i ponuditi zajedno na tržište. Ne samo kao ovo što sad imamo pojedinci koji se javljaju pa i bukiraju nešto. I drugo, treba provesti turizam kroz čitavu godinu, kroz turizam treće životne dobi. Dakle, u Njemačkoj je vrlo neugodna klima tijekom zime. Za razliku od naše mediteranske klime koja je za njih Uh, ugodna, a ljeto nam je naše neugodno jer se obično radi o starijim ljudima, problemi sa srcem, krvnim mm -hmm. žilama i oni će vam se rađe uvijek odlučiti znači, za to vrijeme. Ako se umrežimo, ako napravimo jasne standarde toga, mi ćemo moći privući jednu veliku količinu ljudi koji će ovdje doći boraviti više mjeseci. Ali ako ponudimo i konkretne sadržaje po ovim kategorijama o kojima govorite. O njima ne treba mislim, kratko. Mi njima možemo hotel ponuditi cijelu godinu, ali mislim da to nije dovoljno ne. ako neko želi u studenome boraviti u Zadru zbog zdravstvenih, ekoloških, klimatskih itd tako dalje razloga ako je to zdravlje onda to treba biti zdravstvena podloga a, zdravstveni, zdravstveni turizam, turizam. Da. zdravstveni o tome turizam. već desetljećima rekao bih ne godinama razgovaramo. Da. Je li? Na, ali na činjenica je da stojimo na mjestu a imamo potencijale imamo kapacitete psihijatrijska bolnica ugljen se nalazi na vrhunskom lokalitetu gdje bi mogla postati sanatori. A sanatori se skupo plaćaju. Dobro, morate školovati ljude i za taj dio će vam trebati neko vrijeme uh, sasvim sigurno dok i izobrazujete ljude dok napravite zgrad. Ortopedska bolnica Biograd. Vrhunski rehabilitacijski centar u koji će, dakle nećemo imati termalne izvore jer ih nemamo, ali ćemo koristiti more koje ćemo morati naravno u pazenima grijati, ali turist to plaća pa će dobiti sve što mu treba. Da, spomenuli ste ove... blato. Ne, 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 sad bih, sad bih ovaj završio sa zdravstvenim turizmom. Spomenuli ste ove jeftine letove koji su, koji su karakteristični baš za ovaj naš aerodrom i oni su stvarno čini mi se nekako dobar mamac, recimo, za privlačenje većeg broja gostiju. Međutim, može li da li vidite recimo što se samog tog aerodroma kao je jedne važne ustanove na našom području tiče. Vidite li zapravo ulogu te ustanove u nekom širem kontekstu od toga da naprosto ljudi lete jeftino, pa dolaze kao neko mjesto dolaska i odlaska, jel? E, Ma mi moramo taj aerodrom staviti u svoju funkciju. Mi ne trebamo izmišljati toplu vodu. Sve ono što su pronašli već negdje drugdje, kao na primjer ove SMS poruke, mm -hmm. mi trebamo primijeniti kod sebe. I onda te naše mlade ljude poslati na kratko školovanje preko vikenda, pa na drugi vikend jer je le, jeftina destinacija, mm -hmm. on može odraditi lijepo cijeli tjedan i onda se otići školovati preko vikenda, mm -hmm. pokupiti znanja da bi mogao drugi tjedan nam to prezentirati mm -hmm. u Župani. Mislim, sad se malo šalim, da, a ono imaju ljudi pravo za zagarantirano. Želite zapravo reći da, da... Ta situacija s tim jeftinim letovima bi trebala biti u funkciji dakle, e, ovoj. Dakle, ne stjecanja samo isključivo... i novih znanja da. i tehnologija preuzimanja, odlazak, znači vidjeti što je dobro negdje, što mi možemo primijeniti. Naravno pogledajte kako izgleda uh, Sjeverna Italija, a Rijeka Po je tako zagađena i prljava, a mi ovdje imamo mislim stvarno ljepotu, čistoću, ne baš imamo i nekih ekoloških problema, imamo divlje deponije, imamo veliki problem sa ovim Crnim brdom. Na Crnom brdu mi imamo u ovom momentu tisuća tona, te mislim da je zovu škalja, tako nekako. Mm -hmm. I um, istražili su ispitivanje tla i pronađeno je 15 vrsta ugljikovodika. Od toga su 12 na razini dozvoljene, a 3 su preko te razine dozvoljene. Mm -hmm. I uh, vi automatski, imajući takav deponi, na području koje nam je plodonosno i treba nam proizvojiti ekološku hranu, a ne možete više brendirati proizvod, jer je to nešto nevjerojatno. Župan i županija kaže da se to nas ne tiče, jer je to na privatnom teritoriju, odnosno da je to vlasnik namijenio te svrhe. Da li to stoji tako u, u našim planovima? Da li to može biti tako i da li mi kao županija možemo dozvoliti da se na plodnu ravnicu stavlja stavlja jedan takav deponi to je strašno sa tim crnim Dobro, brdom. Dobro, ako za nešto postoji osnovana sumnja ili pogotovo dokazani, dokazane analize da je potencijalna opasnost za javno zdravlje i tako dalje, mislim da onda... Građani više ne mogu piti da onda, vodu iz cisterne. Onda se cisterni. više ovaj argument privatnog vlasništva ne može... Koristiti. Koristiti kao... Što, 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 evo, što ćete vi konkretno napraviti s tim problemom, ukoliko budete u poziciji? Dakle, vlasnik je dogovorio ugovor i vjerovatno za to dobio nekakvu naknadu. Uh, to sve treba sjeti za stol u pregovaratelja i uh, vidjeti kako ćemo i gdje to dislocirati. Uh -huh. Jer to ne može biti u ravnim kotarima. To je naše isto košto. Reciklažni centar je vrlo nesretno izabrana pozicija. On je na najvišoj točci. Sva sela su ispod njega. Uh, ako vi reciklažni centar napravite uh, to sam se za Mirelom Holi neki dan raspravljala o tome a ako to se to napravi savršeno mm -hmm. onda se neće curiti, neće doći do dakle, imamo puno obilje podzemnih voda, neće doći do toga, neće doći do zagađanja. Da, ako napravimo savršeno. Ali savršeno izgleda i projekt za pročišćivač voda u gradu Zadru. Mm -hmm. Trebala je biti zelena površina, trebale su biljke biti, trebao je biti park gdje će se igrati djeca, jel to mm. baš tako? E, to, to ja ne smijem ništa odgovarati. Ja sam u poziciji <laughs> ja, da, samo čovjeka koji pita. Onda ću ja odgovoriti. E, da, da, evo, vi možete slobodno odgovoriti. <laughs> dakle, imamo veliku koncentraciju e, plina mm -hmm. smrdljivca srećom, pa on pobuđuje mm -hmm. građane jer smrdi pa ih iritira. On nije toliko toksičan koliko je neugodan mm -hmm. i praktički smo kao grad e, svim tim ljudima nekretnine vrijedno smo im srezali na znači, četvrtinu. To je užasno napravili sa tim pričišćima. Da, Evo kad smo već kod plina, naravno, pitamo se u drugom kontekstu, a to je plinofikacija koja je najavljivana kao stvarno jedan veliki, i ona i je uistinu veliki strateški projekt, ali onda se taj cijela priča na kraju završila i time da su mnogi ljudi da, na uskoku i mnogi su ljudi zapravo bili razočarani jer su shvatili da će priključci biti povoljni i tako dalje. A vi sada najavljujete da biste plinofikaciju produžili i na Zadarske otoke. Dakle, proširili bi taj projekt na Zadarske otoke. Je li to vašem srednjoročnom dugoročnom planu, kratkoročnom? Kak... Ona će ići prema otocima, je zamišljena, <kuh> zamišljena putanja. Ali ono, ono što je jako važno reći, mislim da je interes dobavljaču plina i nama kao županiji koristiti plin kao čisti energent. On je jako kvalitetan i čisti energent koji ne zagađuje puno. I, jesu li ljudi sad zadovoljni, evo recimo ne, ovako iskreno. moraju platiti previše, a, mm -hmm. priključak i sad vi mijenjate kompletan sustav, dolazite u velike financijske se opterećujete jer čim mijenjate energent, automatski vam poskupljuje to sve i dugoročno će vam trebati puno više zavratiti. Ali interes je i ovome koje je doveo plin i interes je građaninu i interes je županiji da koristimo plin. Tako je a, tako da treba naći zadovoljavajuću razinu koja bi mogla građaninu omogućiti da spoji se na, na, na to, a da mu se i dalje isplati. Ovo sada nije dobro rješenje. Ne, svi su prevareni. E, možete li nam kazati evo za početak što se početak ovog tematskog bloka priče o ljudima koji čine vašu listu, pa evo krenimo sa vaša dva zamjenika na listi. Ukratko, tko su oni i zašto baš oni? dakle ovako budimir genda je dugogodišnji profesor u gimnaziji čini mi se vladimir nazor i umjetničkoj školi on je iz kvote SDP-a. pokazao mi se kao pouzdani suradnik na kojeg ću se moći sasvim sigurno osloniti u jednom dijelu jednog segmentu rada županije a drugi je koalicijski partner, HSLS-ov. Svi troje smo iz... Ja u biti sam prirodnjak po ovoj osnovnoj struci, ali nekako psihijatrijom sam ušla i ja u društvenjake, moglo bi se reći. Tako da smo svi troje više društvenjati nego, nego da se možemo konkretno baviti nekim komunalnim i nekim ozbiljnim zahvatima koje će nam se sigurno naći i tu ćemo, tu ćemo sigurno se naći. U... Niste rekli ime uh, da, Mate Mate, da, Mate Radović ispričavam se, on je arheolog uh -huh. po struci, on je kustos u muzeju u Ninu. Uh -huh. Inače se um, pohvaljanje od kolega iz struke da često sudjeluje na svim istkopinama u našoj blizini i da puno radova je objavio i ga. U Dobro, evo da ne zanemarimo i vašeg, zapravo treći segment ove koalicije, to je demokratska stranka umirovljenika. E, zašto ste se odlučili na koaliranje i s tom strankom i evo ko, ko, koja je dodana vrijednost koju unosi DSU u ovu koaliciju? Dakle, DSU pokriva jednu veliku kategoriju stanovnika. 50 tisuća umirovljenika imamo u Zadarskoj Županiji. Mm -hmm. To je previše da ja se razumijemo, to je doista veliko opterećenje na ovoliko nezaposlenih i zaposlenih, tako to. Ali DSU je jedna, jedna ozbiljna stranka koja je s nama jako lijepo surađivala. Mi smo bili zajedno u klubu u prošle četiri godine u mandatu i u Gradskoj i u Županijskoj skupštini. I sa svojim prijedlozima su nam puno pomogli s obzirom da su oni više okrenuti prema ovoj trećoj životnoj dobi, pa tako imamo mi forum seniora. Ali jedna aktivna starost je nešto što mi moramo pokrenuti i na otocima i u gradu, gdje ćemo animirati ljude da se da se kreću, da se druže, da socijalno komuniciraju, da se ne zatvaraju u kuće. Ali isto tako je bitan i ovaj drugi dio gdje više pomažemo ovoj srednjoj životnoj dobi, kada je, se dolazi do bolesti, do poteškoća i kad treba organizirati njegu. Dom Sveti Frane je pokrenuo prehranu u kući i to je hvale vrijedan projekt. Sve dobre projekte treba zadržati i pojačati ih. Tako da bi svi ti umirovljenici koji više nisu u stanju nabaviti sami hranu, pripremiti se, a i dalje mogu negdje živjeti i funkcionirati uz malu pomoć u kući, negdje bi oni na taj način dobivali skrb. Jednim dijelom smo razmišljali da bismo osnovali udrugu volontera koji bi to radili. I to ćemo svakako napraviti ako ne kroz vlast na Županiji, onda ćemo to kroz SDP pokrenuti u tijeku u nekom razlogu. Dobro, znači su tu nije samo indikator umirovljeničke populacije, nego i starih i nemoćnih, dakle sugrađana starije životne dobi Tako. sa problemima koji prate, koji prate tu životnu dobu. Kad, kad je riječ o mladima, evo, što nudite, što poručujete mladima? Nažalost, Hrvatska je zemlja koju mladi ili napuštaju ili u nekim ozbiljnim anketama izražavaju želju da nakon školovanja napuste Hrvatsku. To je vjerojatno rezultat i ovog nepovjerenja, malodušnosti i apatije u kojoj je zapalo društvo što ste na početku malo dijagnosticirali. Dakle, što zadarska županija može ponuditi mladima u smislu njihove perspektive i ostanka na ovom prostoru? Najvažnije je posao i budućnost jer mlad čovjek u ovom momentu ne može osnovati obitelj, ne može imati djecu, ne može uh osigurati dom, krov nad glavom. Dakle, ako imamo razvijenu ideju šta ćemo graditi i raditi, onda treba školovati kadrove koji su nam potrebne za to. Ako ćemo imati vrhunski turizam, onda trebamo imati vrhunski školovane konobare koji će govoriti više svjetskih jezika, koji će moći zadovoljiti potrebe takvih gostiju Je li proces školovanja po vašem mišljenju prati te potrebe sad u ovom trenutku? Proces školovanja uopće nije zainteresiran za realne potrebe. Oni i dalje proizvode kadrove koji se ne mogu zaposliti. I to je ono što je najtragnije najtragičnije od svega, da imamo manjak u jednom segmentu i u jednom segmentu ono potpuni višak obrazovanih ljudi. Svi su oni lijepo sjedili za knjigom i učili, a sad ne mogu dobiti posao i nalaze se na burzi rada. A da li bi bilo dobro, ja ne znam da li to postoji pa se unaprijed ograđujem, ali recimo čini mi se da bi bilo dobro i korektno i da bi to bila jedna od um, uloga recimo i Županije pa i gradova da imajući u vidu potrebe aktualne pa i dugoročne e, ove sredine za e, obrazovnim profilima da barem te ljude koji prelaze iz osnovne u srednju školu i iz srednje škole idu prema fakultetu da bar na adekvatan način informiraju o tome da im daju egzaktnu informaciju koji koja od tih zanimanja su kurentna, da tako kažem, koja će se na tržištu tražiti za godinu, dvije ili trapa, da ljudi možda i po tome donose odluke o tome što će studirati. Evo sad moram reći, da, da sam to ja dobila ljudi... jednu krasnu ideju, znate, da, ja se toga nisam je to, Da, jer srednje školac ne, mora to, znati, ne da, mora to znati, ne mora to znati, a ljudi koji vode ovaj grad i Županije, oni imaju pregled da, situacije, jer imaju pod sobom sve institucije tako. koje to sigurno imaju pregled i da kažu, evo vi se odlučite, školujte se po svom nahođenju, ali evo mi vam dajemo informaciju da su vam te da, i te ćemo i te... tražiti to i da. to u tom i tom roku da to je fantastična ideja evo hvala vam i svakako ćemo je ugraditi u program jer mi smo razmišljali kako ali ovo je najbolje, informirati mlade da oni izaberu ono što će se tražiti za dvije, tri godine jer znamo kako će se razvijati županija. Da, U kom smjeru šal, da, da jer jedan moj kolega je rekao, dobro, vi studirajte filozofiju ili indologiju, ali onda nemojte očekivati da ćete kad završite fakultet odmah naći posao. Da. Ali bi bilo dobro stvarno, sad šalim se, bilo bi stvarno i korektno od predstavnika ove zajednice da imajući dakle te informacije ili imajući prognoze mm -hmm. i procjene koje su relevantne kažu u svojoj mladeži. U četvrtom Evo, mjesecu krenut po osnovnim školama, to se isto jeftino može napraviti. To, su, to, to nisu skupi projekti. Znači napravite tim koji ide od škole do škole, informira te osnovno školce u kom smjeru da se razvijaju, isto kao što se i testira i tako, ali nema potrebe. Ne, zna, da oni znaju gdje će moći raditi. Da. E, socijalno okruženje je jedan od podnaslova isto vašeg programa koji zapravo govori o tome da bi razvijanje svijesti o socijalnoj osjetljivosti trebalo podići na višu razinu i to je stvarno jedna tema u modernim demokracijama vrlo aktualna i tako dalje. Pa evo, što u tom smislu e, nudi vaš program, a znamo da je socijalno osjetljivih stvarno nažalost sve više i više i da ljudima treba Potreba, pomoći da. i ja moram tu biti malo i kritičan sad ovako subjektivno i prema aktualnoj vladi koja je i vaša vlada u kojoj ne prepoznajem baš tu socijaldemokratsku notu do kraja kada kažu kada reagiraju na određene pojave u društvu koje su rezultat upravo te socijalno-ekonomske priče. Iako e, ste i vi bili kritični, vi ste sad ocjenom tri u jednom intervju ovaj, ocijenili ovu vladu, dakle niste baš ovaj, niste im dali peticu. peticu, što je dobro. Mislim da je važno biti iskren, da je to jedna, jedna od važnih komponenti svakog političara da bude iskren, pa i samo kritičan. Dakle, ne, ne predstavljati se uvijek u svijetlu najpametnijeg, najsposobnijeg i tako dalje. Ali dobro, dakle, socijalna osjetljivost, šta što se može u tom smislu napraviti da se stvarno adekvatno tretira ta skupina građana koja nije kriva za svoju sudbinu a zapravo su od jučer zaposlenih ljudi koji su uh, vodili brigu o svojoj obitelji sada, sebi, hendikepirani. sada, sada naprosto hendikepirani opterećeni i kreditima Invalidi. A... Da, da na neki način. Invalidi. Da, da, da. Praktički invalidi. Evo to vidim da ste naglasili u programu, ali, ali možete li to konkretizirati. Jako, jako taj dio neće ići jednostavno. Ja mislim da osim zapošljavanja i pokretanja, dakle i oni moraju jedan angažman napraviti i oni moraju krenuti prema, prema tome da idu na tržište rada, da nisu inertni, da žele promijeniti struku i obrazovanje i da žele mijenjati zaposlenja jer e, e, dakle ta pokretljivost mobilnost je kod nas zatvorena mm -hmm. mi e, se odlučimo za jedan posao i do kraja života nemamo namjeru promijeniti ni grad ni sredinu ni posao ni ništa nego ostajemo mm -hmm. negdje u, tom, u tom, svom, tom svom svijetu dakle trebamo ih e, datim izobrazbu, da krenu se zapošljavati i usmjeriti ih u tom smjeru sve koje se da radno angažirati. A one koje se ne da radno angažirati, prepoznati to i tima doista konkretno pomoći sa plaćanjem računa, sa ne znam, pučkom kuhinjom koju treba isto tako nažalost, podupriti još uvijek u jednoj većoj količini. To sam i na početku mandata rekla i Županu da je to postalo naša potreba ljudi koji su do jučer normalno živjeli od svoga rada su sad prisiljeni mladi bračni par s djecom u pučku, mislim to nije jednostavna situacija. Da. Čovjeka je sram tako nešto i ne osjeća se dobro u tome. A naše je to da im omogućimo da to naprave na što jednostavniji način da ne budu izloženi a i da ne budu obilježeni zbog toga. Neke stvari ne možemo mijenjati, zadane su nam, ali je teška situacija da. ekonomski. Spomenuli ste župana, da ste mu nešto rekli, pa ću vas onda i pitati kad je riječ o aktualnom županu, po čemu želite biti drugačiji od njega? Uh, po svemu. <laughs> Osim što ste vi žena i što biste vi bili prva žena na toj poziciji <laughs> u Zadarskoj županiji, u zadarskoj županiji <laughs> ukoliko budete izabrani. Ali evo recimo, dobro da konkretiziram pitanje, zapravo što smatrate najvećim, recimo, nedostacima funkcioniranja sadašnjeg aktualnog župana. Dakle, kad god sam došla za onu govornicu, moja namjera je bila dobra i htjela sam ukazati na problem. Ne isam htjela medijsku pozornost, nego sam htjela skrenuti pažnju, ajmo riješiti konkretan problem. Tako sam se našla, recimo, u situaciji za logopeda u Salima, gdje sam tražila pomoć od županijske skupštine da mi napišu amandman koji su dužni po zakonu mi napisati kao županijskoj vijećnici ja nisam pravnik ja sam vječnik. ja ne moram znati napisati amandman ali oni su mi po zakonu dužni napisati Naravno, nisu njega. Ali bez obzira na to, ipak je on to čuo pa je logoped počeo dolaziti mm. u sali. Jer vi imate troje, četvero djece u salima. Oni ako dolaze dva puta tjedno kod logopeda, to su ubijene cijele obitelji, cijeli dan su izgubili. Ako vi pošaljete logopeda dva puta tjedno platite ga mm -hmm. to je daleko jednostavnije na taj način mislimo i ovo aktivirati mlade kroz to da se e, županija sufinancira odlaske sportskih trenera e, amaterskih klubova naravno ne pričamo o nikakvim profesionalcima da potičemo i glazbenu kulturu i neke vrste umjetnosti slikarstva pa neka dođe u to selo neki likovnjak koji će raditi sa djecom dva sata tjedno mm -hmm. Recimo, to nije isto tako, nisu skupi programi, a ja mislim da je puno značili malim sredinama. E, Gospodžo Savljar Dračevac, u jednom od vaših intervjua, ne sjećam se više u kojemu, ste rekli da ste vjernik. S obzirom da ste i znanstvenica, liječnica, da dobro poznajete funkcioniranje ljudske svijesti, što za vas zapravo znači vjera? U kojem smislu vi osjećate i doživljavate sebe kao vjernika? Sebe kao vjernika doživljavam u tom, u tom smislu da se prvo držim načela vjere onih deset zapovjedi mm -hmm. božih koji su negdje utkani u mene od, od djetinstva sa kojima sam rasla i koji su mi način na koji, na koji živim. To je ono prvo. A ono drugo, Činjenica da je Bog rekao čovječe čuvaj se i Bog će te čuvati i da puno puta više treba gledati dole nego gore mm -hmm. i ufati se u ono gore, da smo mi ti koji moramo poduzimati inicijativu. Ali mislim da je Bog potreban nama, a ne mi Bogu. Jer kao vjernik, Imate nekakvu vjeru u vječni život, u život mm. nakon smrti. Lakše se možete pomiriti sa nekim životnim situacijama koje dolaze jednostavnije vam. Da. E, Bog postoji po vama. Bog postoji. U kojem obliku? <laughs> Dobro, to, to nemamo iskustvo svjedočenja izravnog susreta s Bogom ali znači ostajemo na razini vjere, ali je vrlo zanimljivo razgovarati o toj temi recimo s ljudima različitih obrazovnih e, profila. Imate vi naravno ljudi pogotovo starije životno dobi koji recimo u kipu majke, Bože vide, vide, vide zapravo već boga i ali ali recimo mene je jako zanimalo kako jedan psihijatar zapravo definira ili se samodefinira kao kao vjernik. Vjernik. Da. Evo i recite mi sad negdje pri kraju emisije i kandidirali ste se dakle za ovu odgovornu dužnost, e, smatrate se očito dobrom kandidatkinjom, odnosno mislite da ste vjerojatno najbolja kandidatkinja. Što je vaš recimo, što je specifična razlika, diferencija specifika gospođe Sablja dračevac u odnosu na sadašnje i buduće ili ove druge recimo eventualno protokandidate? Što je vaša najveća prednost koju vi percipirate e, za obavljanje ove dužnosti dakle, za koju se e, m, Mislim da prvo postoji cijeli tim ljudi koji stoji iza mene i koji je voljan sudjelovati u cijelom tom procesu rada i, mm. e, i provođenja i donošenja odluka. Zatim, e, mislim da je najvažnije to, Čini mi se da dobre organizacije sposobnosti. I da sam se tu pokazala i na organiziranju, imala sam kažem tu sreću kao relativno mladi psihijatar sam dobila odjel koji je tek osnovan i onda sam imala mogućnost ga strukturirati negdje po toj svojoj priči. To je naravno lakše, nego kada već dođete u zatečeno stanje, onda se i vi morate prilagođavati tome. Ali ovaj, čini mi se da su programi vrlo konkretni da su usmjereni prema stvarima koje se mogu napraviti odmah imamo mi i srednjoročne i dugoročne programe ali ovo sada mi vjerujem da u nekakvom razdoblju od godinu dana možemo zbilja pokrenuti to maksimalno zapošljavanje i to samostalno zapošljavanje samostalnih poduzetnika ona srednja klasa koja je nestala u našem društvu koja nam je tako potrebna jer ona čini kvalitetu života. Što je više srednje klase, to je bogatije društvo. I za sam kraj, jedna vaša prognoza ovih izbora. Znamo da je Zadarska županija već 23 godine zapravo manje više ne pokazuje znakove pomaka. Vjerujete li ili smatrate li da je socijalna, politička i psihološka klima u našoj županiji sada drugačija i da je vrijeme za promjene. I nadate li se tim promjenama, ako da, u kojem obimu možete li dati neku svoju prognozu? Dakle, Idealno bi bilo kad bismo dobili 21 vijećnika, mm. odnosno župana i 21 vijećnika mm -hmm. i kada bismo mogli sa koalicijskim partnerima sami obnašati vlast. Mm. Ne vjerujem da će baš takav biti scenarij, ali očekujem jako dobar rezultat, mm. najbolji rezultat do sada i mislim da ćemo imati župana a i veliku većinu vijećnika i još ćemo eventualno morati potražiti neke bliske, programski, slične koalicijske partije. Vjerujete li da će izlaznost biti veća nego na europarlamentarnim izborima? Da, sasvim sigurno vjerujem jer mislim da ja je, bez obzira na letargiju, da će ljudi shvatiti da je krajnje vrijeme da nešto mijenjamo i da um, im nije dobro u ovim uvjetima stojimo paralizirani već 20 godina. A imali smo strašno puno radnih. Hvala vam na gostovanju. Hvala što ste me poslali. Poštovani gledatelji, evo bila je to Renata Sabljar-Dračevac, kandidatkinja koalicije SDP, HSLS, za županicu Zadarske županije. Sljedeće nedjelje su izbori, s obzirom na programsku schemu televizije Vox koja će biti posvećena dakle, tom izbornom danu. Iduće nedelje, dakle nećemo imati ovu emisiju. Vidimo se za dva tjedna, iziđite na izbore i odlučite da kako po svojoj savjesti. Hvala lijepa, doviđenja.